Ne pamtim da je ludilo za nekim igračem bilo ovoliko, da su navijači tražili, želeli, molili da se dovede, da se o tome pričalo gotovo cijeli godinu dana. Bilo kako bilo, navijači su ispoštovani, a nova uprava Zvezde je sa sportskim sektorom uradila sjajan posao i drastično pojačala svoju ekipu na poziciji krilnog centra. Filip Petrušev je novi stari igrač Zvezde. Rođen je u Beogradu 2000. godine, pa sada broji 24 i još uvijek važi za nekog mladog igrača koji je, može se reći, veoma ostvaren. Košarku je krenuo da trenira u mlađim kategorijama Zvezde i Partizana. Mnogi pamte onu sliku iz mlađih kategorija kada je sa Zvezdom osvojio titulu. To se desilo u sezoni 2011-2012. kada je taj kup Beograda osvojio protiv Zemuna, u kome su u tom trenutku bili igrači poput Pecarskog, Trifunovića, sina Željka Obradovića, Marija Nakića i drugih. Tada je, uprkos tome što je Pecarski bio u tom trenutku zvezda te generacije, on uspeo da osvoji MVP nagradu finala. Nakon toga je sa Zvezdom išao na pripreme 2012. godine, ali posle njih on i brat David otišli su u Partizan. 2 godine nakon toga prešao je u Baskoniju, a onda i u Ameriku, gdje je imao dobre nastupe prvo u srednjoj školi, pa onda na koleđu. Pohađao je srednju školu Avon Old Farms, pa potom Montverde Akademiju, da bi dobio poziv Gonzage, gdje je proveo 2 kvalitetne godine. Na NBA draftu 2021. godine bio je biran sa 50. mjesta od strane Filadelfija Sevedi Siksersa, za koji je zaigrao nekoliko godina posle toga. Svoj prvi profesionalni angažman našao je iste godine u klubu kome je dosta posvećen njegov menadžer u Megi, gde je u saradnji sa Markom Simonovićem na centru beležio vrhunske partije i tako se preporučio kasnije Anadolu Efesu. Oni nisu imali pretjerano strpljenja za njega, njegove dečačke bolesti, pa je tako odlučio da svoj tim i svoj talenat podari nekom drugom, da ne čeka previše, da ne trači taj svoj talenat, već je svoju sreću okušao u Zvezdi. Iako je ta epizoda počela loše, Duško Ivanović je preuzeo tim i uspeo da uspostavi dobru saradnju sa Filipom, te ga je postavio na pravo mesto gdje je zapravo osvojio srca navijača. Sezonu posle toga izrazio je želju da se okuša u NBA ligi, a pravo na njega imali su 76ersi. Nije taj izlet prošao pretjerano uspješno, pa je i tradovan u Sacramento Kingse, gdje se također nije pretjerano ni zadržao. Na kraju, povratak u Evropu bila je jedina logična opcija za igrača tih godina, a ponuda Olimpijakosa je bila više nego primamljiva. Plata od €1 milion godišnje i ugovor na 3 godine su uslovi koje teško ko može da odbije, zaista. Međutim, sezona je krenula, a za Filipa mesta nije bilo. Tu je krenula borba hoće li otići u Zvezdu, šta se sa tim dešava, potom niz nekih najava, pa demanta, pa... Ma bilo je svega i svačega, cijela ta šarada, ajde da kažemo, bila je neko na kraju pozitivno iskustvo za navijače crveno-belih. On je postao igrač Zvezde, ali ne i Zvezdin igrač. Potpisao je pozajmicu do kraja sezone, na kraju koje se najverovatnije vraća kao igrač Olimpijakosa, što ne treba pretjerano ni čudi. Nisu ni oni blesavi da puste tek tako takvog mladog igrača, zato je bilo verovatno dosta i onih situacija povuci potegni. Mora se iskazati i poštovanje, ali i zahvalnost za sve što je uradio sa nacionalnim timom na svetskom prvenstvu, ali i na olimpijskim igrama kada je uzeo srebrnu, odnosno bronzanu medalju. Filip je visok 213 cm i težak oko 106 kg. Ima raspon ruku od 208 cm, što nije baš optimalno za košarkaške standarde. Iako Filip ima izvanredno telo, veoma je pokretan, agilan, brzina reakcije je dobra, nekada sve to zna da ne dođe do izražaja usled nekog manjka eksplozivnosti. Ne bi trebalo da bude previše problema u evropskoj košarci u tom kontekstu, ali valja znati. Treba pohvaliti zaista njegov vertikalni skok, njegovu sposobnost da isprati manje više svakog rivala na terenu gdje god on bio, a na sve to je i tehničku spremnost i mentalni sklop koji je možda i njegovo telo čini potpuno funkcionalnim na kraju. Još nešto što možda bude kao neka kritika je nedostatak čvrstine u duelima sa nešto jačim rivalima, što može predstavljati izvesne probleme u igri. Napadački Petrušev donosi jako puno. Igrač je koji je sposoban da na mnogo načina bude koristan za svoju ekipu, kako sa loptom, tako i bez nje. Pre svega za nekog na poziciji 4 važi za veoma kvalitetnog šutera, nije najbolji od najboljih, sve to stoji, ali posao radi iznad proseka do te mere da je sa Zvezdom u jednoj sezoni bio na preko 50% za 3 poena. Najbolje šutira iz prijema, dok neke druge situacije sa 6.75 uglavnom ne pokušava. Zato je preko potrebno da Zvezda traži i nađe njega u tim pozicijama kao što jeste u prvom mandatu. Pored izvanrednog šuta ima sasvim solidan dribling, naravno treba istaći da ni to nije na nekom vrhunskom nivou, ali kombinacija sa dobrim čitanjem odbrane, velikim korakom, atleticizmom i ostalim detaljima može biti odlično za recimo prodor posle finti ili slične stvari. kada je u tom prodoru u velikoj većini situacija gleda da završi, a onda potencijalno da doda u nekom dosta manjem procentu. Međutim, sve ovo su neke, hajde kažemo, relativno retke situacije. Njegove pozicije na terenu su uglavnom bliže reketu. Jeste da će one varirati u zavisnosti od toga koju poziciju bude igrao, ali najčešće će to biti neka igra od lopte bliže reketu, kao što rekoh malo pre. Ni tu nema neke izražene mane, voli da igra leđima ka košu, ali da se okrene da to radi licem. A to je ono što Zvezdi zapravo jeste ultra interesantno, jer ima ekipu koja izuzetno izlači preuzimanja od rivala, što je jedan dobar deo Zvezdinog napada i same filozofije napada. Kada treba da igra od lopte, vrlo dobro se kreće kako na backdooru utrčavanja, kako pozicioniranje u situacijama kada rival krene na neka udvajanja beka ili drugog visokog, pa on dobije taj neki ekstra pas. Upravo to smo vidjeli u reprezentaciji sa Nikolom Jokićem, pa verujem da će to moći u Zvezdi da se radi na nekom zavidnom nivou u saradnji sa bekovima crveno-belih. Takođe, važno je napomenuti da je igrač koji je sklon više tehnički ispravnoj igri nego nekom nepotrebno velikom pokazivanju čvrstine i mišiće, ne znam ti ni ja čega. Nekada bi to moglo svakako da bude izraženije, jer će se dešavati da naspram sebe ima daleko nadmoćnije centre i to će morati da se reši ponekad i sirovo telom. Treba spomenuti naravno i slobodna bacanja koja su na jednom, ajde da kažemo, solidnom nivou, ali povremeno umeju biti nekonstantni postupci. Petrušev je u završnicama utakmice imao neke dobre poteze i može biti koristan, ali važno je da ljudi shvate da on nije go to guy, već više kao neka dobra pomoć da se određena ideja sprovede u delo. On je neko ko važi zaista za jednog kvalitetnog pik igrača, ko može da igra u tim situacijama, da pravi dobre blokove, da se dobro otvara i podjednako dobro da se otvara na pop situacije, da ostaje sam na šutu za 3 poena, a podjednako dobro se otvara i u roll situacije gde prima loptu ka košu i čak neretko ide na atraktivna zakucavanja. Defanzivno je takođe veoma interesantan prospekt. Sve ono što važi za taj neki atleticizam može se primeniti u odbrani, pa tako možemo zaključiti da ovde imamo igrača koji uglavnom može da čuva nekoliko pozicija. Nije ga lako prebaciti niti proći, ali neće biti optimalno rešenje u čuvanju atletskih dominantnih igrača. U prethodnom mandatu sam pričao o njegovoj nemogućnosti da sačuva šut rivala sa polu distance nakon prodora i stopa, a deluje mi da to ni sada nije preterano rešeno. Zeke Dej je na to postigao nebrojano poena one sezone. Prosto eksplozivnost tog njegovog skoka, bez obzira na dobro čitanje, nije na zavidnom nivou i pretpostavljam da će slična situacija biti sa igračima koji ga mogu kažnjavati na taj način i ove sezone. Ipak od lopte radi odličan posao, defanzivno prisutan je manje više uvek i ostavlja dobar utisak. Takođe hvata zaista ogroman broj skokova po utakmici, čak i za standarde Evrolige, pa se može reći da je veoma zahvalan u tom segmentu, dosta će rasteretiti neke centre u Zvezdi svojom pojavom na poziciji četvorke. Da ne zaboravimo ono najvažnije, a to je pik igra, uglavnom je brani iskakanjem nakon kojih je potrebno da dođe do pomoći ili preuzimanja, tako da odbrana bude dobro sprovedena. Nije neki najbolji čuvar iz tih situacija, ali u sklopu sa ostalim igračima može da funkcioniše odbrana, može biti zaista funkcionalna. Filipu Petruševu neće trebati neki period adaptacije, neko privikavanje na saigrače, niti će morati da im objašnjava zašto je dobro da on bude u ekipi. Igrači su već na kraju prošle sezone znali da se on vraća u Beograd. Verujem da je dobar deo njih bio prilično razočaran u jednom momentu što nije to ranije urađeno, ali i da su sada sretniji što će deliti teren sa njim. Igrači su to očekivali i na kraju dobili. Mike Daum je znao i bio gotovo siguran da on neće biti startna četvorka, tako da mu ovaj potez sigurno neće smetati. Dok će ostali igrači biti drastično rasterećeni, pre svega pričamo o Gedraitisu, Kaliniću i Davidovcu. Moći će komotno razmišljaju samo o svojim zadacima, što će Rokasu otvoriti dosta neke šuterske strane. Naravno, ovo se važi u momentima kada Zvezda bude kompletna, kada se Bolomboj vrati iz povrede ili kada dođe neko pojačanje. Do tada će Petrušev morati da pomaže dosta na poziciji centra, mada i pored toga sigurno da će nekima, da kažemo, dosta prijati situacija u klubu, igrački. Petrušev je doveden da igra, pa ne očekujte neko postepeno povećavanje minutaže niti bilo šta slično. Sledeća utakmica na kojoj će moći da nastupi je protiv Zadra, tako da očekujem da će već tada imati značajniju ulogu i sasvim solidnu minutažu. Ne zbog menadžera ili ne znam ni ja zbog koga, već prosto zbog jednog jedinog razloga. Sferopulos ga je od starta želeo, a konačno ga i dobio. To je to što se tiče analize Petruševa. Šta vi mislite o njemu, šta mislite o analizi, pišite dole u sekciji za komentare. Ne zaboravite ostavite like i da se prijavite na AdmiralBet YouTube kanal, lupite zvonce na stižu obaveštenja za klipove i live-ove koje radimo posle svake utakmice Evrolige, a mi se vidimo u nekoj od narednih analiza. Ćao!